Rađamo se i rastemo u snazi ljepote. I malo pomalo dolazi do slova. Postajemo šepovi, ružni, slabi. Kako je to moguće? Vi ste podrijetlom iz Rumunjske? Da, iz jednog malog sela Slatira, tamo sam rođen 1912. godine, ako se dobro sjećam. Na izvorištu UNESCO-va djela nadaje se tiskoba, a ova se može nazvati metafizičkom, pred tragičnošću ljudske sudbine. Najdraže mu je oružje poruga, ismihivanje svega, kako društvenih i obiteljskih odnosa, tako i opće biti svekolikog kazališta, jezika. Podrugivanje samom kazalištu kojemu okreće leđa da bi pisao neki antiteatar sastavljen od antikomada, komične drame, tragične farse i pseudodrame. Jer ono komično je tragično, a čovječja tragedija smiješna. Joj, ne mogu vjerovat, ne mogu zapamtiti tu jednu riječ. UNESCO je odbacio književni teatar, teatar ideja, teatar psihološke istine. Naumio se umjesto toga vratiti iskonskijem kazalištu koje bi jednostavno bilo kazališno i koje bi svojim pretjerivanjima i nelogičnosti umjelo proniknuti u zbilju. Napisao sam elegije za sićušna bića 1931. i to je bila moja prva zbirka pjesama i na taj način sam se u stvari počeo baviti književnošću. U teatru apsurda, općenito govoreći, akcije nema ili je likovi samo podnose. Dramski komad počiva na verbalnom kruženju u nekoj situaciji bez značajne mijene ili pak na razjedinjenju i raspadu likova usred neke pomične, prevrtljive situacije. Govor se razdvaja od geste, riječi od svojeg smisla, dijalog od situacije. Ljudska bića na pozornici postoji nalik na preokrenute rukavice, čiji upadljivi šavovi prije svega znamenuju njihove tikove. Ne utreniku nadrealizma. Evo ti UNESCO! Više no itko od drugih dramatičara teatra apsurda. UNESCO sam jezik pretvara u subjekt, u glavni lik svojih kazališnih komada. Stolice. S tragedije jezika u malograđanskoj svakodnevnici.
Težište stolice premješta se na problematičnost, odnosno nemogućnost prijenosa jedne, navodno sposobne poruke ugroženom čovječanstvu. ta tragična farsa, Kako je nazivaju UNESCO, inače sklon oksimoronu, retoričkoj figuri koja spara suprotnost, avangardni je komad sa snažnim alegorijskim nabojem. Dobro, dakle, kad je riječ o Čelovoj pjevačici, to se radi o ciniziranju klišeja u biti. I sad, recite mi nešto o samom sadržaju i kako se on proteže možda kroz druge drame, poput Stolice. I u Čelovoj pjevačici i Stolicama ja prekidam sa konvencijama suvremene tradicionalne drame i taj sam sadržaj ne može se izreći u jednoj jedinoj rečenici jer ne koristimo uobičajeni dramski zaplet. Temeljem moje radnje postaje razgovor, to jest jezik, i njega svodim na konvencionalne fraze, besmislene klišeje i time jezik postaje sredstvo komunikacije. Kako ste? Hladno. A vi? Toplo. A vi? Privremeno. A vi? Konačno. A vi? Šaljivo. A vi? Sjetno. Sanjar koji ne zaboravlja rajski okus djetinjstva i ne može se pomiriti sa čovjekovom smrtnom kobi. Sanjar koji pod maskom klauna prikriva duboku tjeskobu i neutješnost jednakog iskonskog, neapstraktnog filozofiranja. Sanjar kojega salijeću pitanja bez odgovora, muče vječne zagonetke našeg postojanja. Agnostik u grozničavoj potrazi za Bogom, koji će na posljedku u svetosti gledati vrhunski, a nedostižan ideal. Imam osjećaj da se vrag zabavlja preokretanjem naših nakana u njihovu suprotnost. Pa bile te nakane povoljne ili ne? o čem ti se uopće radi u tim Stolicama? Dvoje osamljenika, Muž i žena u dubokoj starosti, koji se još i sad nježno vole. ali vegetiraju na nekom otoku okruženom vodama. Otopa. Očekuju mnogobrojne goste. Pozvane na svečanost posljednje starčeve objave preživjelima. Malo pristižu nevidljivi uzvanici, što je ih senilni par. U nekom svojem prividnom mentalnom teatru Ceremonijalno prima i obasiplje smiješnom udvornošću, pozornica se tako napučuje praznim stolicama, među kojima dvoje staraca, trseći se da razmjeste i zadovolje sve te nevidljive goste, voze u sve bržem, za huktalijem ritmu neki groteskni i očevički slalom, dok se čeka na govornika, kojemu je povjereno da svojim dostojanstvenim retoričkim umjećem priopći nenazočno na to starčevo otkrivenje, starac i starica izniču na način malih skromnih ljudi dramu starosti, te cijeli niz misli, spoznaja i sudova o suvremenom svijetu i životu uopće. obilje usputnih komičnih efekata, nimalo ne umanjuje potresnu britkost priopćenih istina. Kad se napokon pojavi govornik, Dvoje staraca, sad već nepovratno razdvojenih gomilom stolaca, dakle liženih nježnog zajedništva, držeći da je njihovo ovozemaljsko poslanje okončano, počine samoubojstvo. Ništa nije komično, sve je tragično. Ništa nije tragično, sve je komično. Sve je stvarno, nestvarno, nemoguće, pojmljivo, nepojmljivo, sve tegobno, sve lako,